draga braćo svećenici đakoni redovnici i redovnice draga braćo i sestre u svakoj ljudskoj obitelji osjeća se radost pri dolasku na svijet novoga člana pri rođenju djeteta najprije se traži sigurnost da je dijete začeto i počinje život po srce majke otac i majka priopćuju tu vijest najbližoj rodbini ponajprije svojim roditeljima i prijateljima oni dalje prenose tu vijest radujući se novom životu koji dolazi. Radost je vesele još uvijek zatomljuju u svojem srcu. Treba još čekati devet mjeseci da se pokaže život. Ti mjeseci su radosni, ali još uvijek puni strepnje i molitve upravljene gospodaru života da bdije nad začetim, ali još nerođenim životom. To je svojevrsni advent ili došašće očekivanje u svakoj obitelji. A rođenje donosi radost i čestitanje. Taj put prošli su Marija i Josip sa svojim najbližima poput rođakinje Elizabete i još nerođenog Ivana. Svake godine mi biskupi upućujemo svoje čestitke razmišljajući o riječima i porukama Božičnog otajstva. Slaveći po 21. put Božić u našoj mladoj Varaždinskoj biskupiji, želimo što dublje ući u otajstvo Božića. Evo što je za prvi Božić 1997. poručio prvi biskup Marko Culej. Isus dolazi u ovaj svijet da zajedno s nama putuje teškim putem čovječanstva. Unatoč svoj tami zla, grijeha, sukoba i smrti, Upravljeni smo svjetlu, novom izvoru, na putu smo u domovinu svjetla. To je naš cilj. Svjetlo koje je zasjalo u Betlehemu Isusovim rođenjem prije 2000 godina još uvijek sja i nikakva sila ne može ga više ugasiti. Betlehem i Kalvarija, Koljevka i Križ, Pelenice i Zavoju praznog grobu uskrsloga jutra, tragovi su koje nitko ne može izbrisati. Stoga, ne bojte se, evo javljam vam veliku radost za sav narod. Danas vam se u gradu Davidovu rodio spastelj Krist gospodin, zapisuje evanđelist Luka. Neka je sretan Božić svakom djetetu koje se nalazi u koljevci ili pod majčinim srcem. Sretan Božić svoj djeci i svim mladima koji se radi u budućnosti. Sretan Božić vama majke i očevi koji strepite nad sudbinom svojom i svoje djece. Sretan Božicima vama koji ste prikovani uz bolesnički krevet, u čija se srca usadila tuga i bol. Sretan Božicima koji rade u bolnicama, rodilištima, domovima umirovljenika ili njeguju bolesnije obitelji, Tako poručuje blagopokojni biskup Marko. A prije nekoliko godina u svojoj poruci rekao sam sljedeće: Slaveći utjelovljenu riječ Božju, upitajmo se kakve su naše riječi koje govorimo ili pišemo, jesu li istinske ili lažne, možda čak ponekad klevetničke. Jesu li to riječi koje druga vrijeđaju, koje šire mržnju ili su riječi dijaloga i prijateljstva koje ljude zbližavaju? Mogu li psovačke ili prostačke riječi koje često čujemo u našim javnim medijima koji su dostupni djeci učiniti svijet boljim. Mogu li odgojno djelovati na djecu ili mlade? Mogu li smanjiti nasilje među mladima u školi, u obitelji, među navijačima na sportskim stadionima i slično. Nisu li već nepristojne riječi, riječi koje vrijeđaju izazov za nasilje, neki bi to čak htjeli opravdati folklorom ili kulturom. Ako bi to bila kultura, onda smo zaboravili značenje te riječi. Utjelovina riječ Božja poziva nas na nasjedovanje i po tome koliko slijedimo svojim životom, taj put mi pokazujemo koliko smo zapravo vjernici, koliko smo kršćani. Božić nam doista može biti jedan veliki ispit savjesti i nadahnuće za još hrabri hod za Isusom iz Nazareta, čiji poziv je upućen svakom čovjeku. Dopustimo da riječ Božja Isus Krist uđe u naš osobni, obiteljski, ali i društveni život. Neka vam je sretan i blagostavljen Božić.